godina, dakle dinamika pripreme i definiranja, odnosno usuglašavanja konačnih pravila trošenja novca pristiglo iz Fonda solidarnosti. Dakle, 5,1 milijarda kuna koje smo uspjeli iskoristiti temeljem aplikacije prve. Napomenut ću da smo snimili štitu i aplikacija po pitanju petrinskog potresa je također u Briselu. Do kraja 7. mjeseca očekujemo prve informacije o tome što od toga je prihvatio trošak i koliko dobrojnih sredstava u ovoj drugoj aplikaciji stiče za sanaciju šteta petrinskog potresa. Dakle, danas na našoj standardnoj koordinaciji, koordinacijsko tijelo Ministarstva prostornog uređenja, provedbena tijela između kojih je jedno od provedbenih tijela i grad Zagreb, naš revizor koji budno prati i motri da ne napravimo neku grešku zbog koje bismo kasnije mogli neke odračune ne moći pratiti prema komisiji. I današnja koordinacija, evo, završila unutar sat vremena, jer više manje sve nedoumice do sada su razjašnjene, javni pozivi su gotovo svi raspisani, zajednička nacionalna pravila prema današnjoj konstataciji više nemaju potrebe za nekim radikalnim zahvatima i provedbama. Dakle, kreće bitka ili boj sa vremenom, svjesni činjenice da sam koncem danosti moramo utrošiti unutar 18 mjeseci, a nakon toga 6 mjeseci dati uvijeku neovisnom revizoru ili svakoj agenciji da kroz revizorsko izvješće opravda za taj utrošeni novac. Pozivu i na ovim uvodnim riječima, ovo je, kao što ste čuli, peti sastanak nacionalne koordinacije vezano za povlačenje sredstava iz Fonda solidarnosti. Ja sam došao na ovaj sastanak više manje da se upoznam sa sustavom, da razriješimo neke situacije vezane za povlačenje sredstava iz Fonda solidarnosti iz strane grada Zagreba, koji trenutno ima tri natječaja, sve ukupno nešto vrijednosti nešto veće od 2 milijarde kuna. Prvenstvo najveći dio tog novca bi trebao otići na korisnike u gradu Zagrebu, odnosno obrazovne ustanove, zatim vezano za prometnu infrastrukturu i jedan manji iznos vezano za vodoopskrbu i odvodnju. Na sljedeći sastanak će naravno dolaziti moji suradnici, međutim htjeli smo zato na početku nekako uspostaviti kontakt, suradnju i napraviti sve što je u našoj zajedničkoj moći da se taj novac povuče, jer doista se ne možemo dozvoliti da bilo koji euro, bilo koja kuna iz Fonda solidarnosti na kraju ne ostane iskorištena. U tom smislu imamo godinu dana, zapravo što je malo vremensko razdoblje, vrlo izazovno, da se projekti prijave, da se odobre, da se raspiše javni nabave, da se krene sa gradnjom, to je se rekonstrukcija. Ići u cjelovitu obnovu, biti projekata, kako zapravo kombinirati sredstva iz s jedne strane Fonda solidarnosti EU, kad govorimo naravno o javnim objektima, s druge strane iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost, tako da na neki način ne samo vratimo te objekte u prvobitno stanje, nego da ih i unaprijedimo, to je poboljšamo kako bi naši građani imali što bolje.